Dobar dan, dragi gledatelji. Nalazimo se u prostorijama Veslačkog kluba Voda do grla, koje je upravo svečano otvorio naš predsjednik Ivo Gregure, Bože Josipović. Recite nam da vas pitamo kako je to biti predsjednik države? Pa dobro je biti predsjednik Republike Hrvatske, ne radim puno, plaća mi je dobra, kad nema posla eto malo šetam, bauljam okolo, jel kao što kaže stara izreka, ko šeta, negdje i došeta. Recite nam kako izgleda jedan radni dan u životu predsjednika zemlje? Kako bi to izgledalo? Pa ustanem se ujutro tako, znate, kad otvorim oči onda se ja probudim. Najprije što napravim, i naravno, bože moj, priroda zove, odeš na WC prvo, pa odeš, obojiš šta treba, mala nužda, velika nužda. Onda ja i žena sjedemo u haustor, sjedemo, popijemo kavicu i nakon toga odigramo partiju jamba, malo, ako smo dobro raspoloženi. Da, a recite poslije nakon što popijete kavicu, probudite se i to, kako onda vam dalje ide dan, što radite? Pa onda ko pobjedi u jambu, taj ide prvi spavat i onda ja za njom ko izgubi. Poslije toga znači lagano drijemanje do ručka, ručak je negdje oko 2-3, onda se dižemo, malo se odmorimo na kauču od spavanja. Poslije toga naravno idemo malo na ručanje, aj bože moj, valja pojest nešto da se ne moraš imati snage za radni dan. Ja i žena lagano poslije toga kad se najdemo i sve, opet valja uzeti pa odmorit se, jel? Poslije ručka ko ne legne, taj nema biti državi ovaj. I onda, znate, lagano bude negdje oko 5 sati i ja mogu reći da sam ja svojih 8 sati pošteno odradio. I onda opet u 7:30 buđenje, radi dnevnika, pogledaj se vijesti, se gledaju, što ima novo u svijetu, što ima novo kod nas u Hrvatskoj, mora znati sve. Poslije dnevnika ide se u kuhinju, mora se nešto narezati pod kutem za večeru, večera mora obavezno biti jača da se ne bi slučajno budio preko noći, jer mora da ne naš. I onda oko 9 lagano, već padne mrak debelo, ide se u spavaču, ide se spavat, kao svi cijeli pošten svijet. To bi vam bio moj tipičan predsjednički dan i mogu reći da jedva čekam vikend da se pošteno naspam, evo to je toliko.